Test A. Područje mnogokuta. Zadatak pod brojem 4. Zbroj veličina svih unutarnjih kuteva mnogokuta iznosi 1260 stupnjeva. Koliko dijagonala ima taj mnogokut? Znači, izvadimo prvo podatke. Znači, veliki K je 1260. To je zbroj svih unutarnjih kuteva. Pita nas broj dijagonala, znači pita nas veliko D. Međutim, da bi izračunali veliko D, odnosno broj svih dijagonala, preko formule da je to jednako n što množi n manje 3 kroz 2, što nam fali? Fali nam n, a n je broj vrhova ili broj stranica, odnosno moramo odrediti od kojem se to mnogokutu radi. O kojem se mnogokutu radi odredit ćemo preko zadane veličine svih unutarnjih kuteva. Znači, u osnovnu formulu koja glasi k od n je umnožak n minus 2 puta 180, uvrstimo naše zadane podatke. Znači, mjesto kn pišemo 1260 stupnjeva jednako je n minus 2 puta 180 stupnjeva. Vama je najlakše da množite 180 sa ovom zagradom i da se riješimo na taj način zagrade. Pa dobimo 1260 stupnjeva je 180 stupnjeva n minus 360. Dobili smo jednadžbu sa jednom nepoznanicom, poznanice na jednu stranu, a nepoznanice na drugu. Znači, pišemo 1260 stupnjeva plus 360 stupnjeva je 180 stupnjeva n. Kad smo zbrojili 1260 i 360, dobijemo 1620 stupnjeva je 180 stupnjeva n. Podijelimo sa 180. Znači, naš n je 1620 podijeljeno sa 180 i dobimo broj 9. Znači, u našem zadatku zadan je deveterokut. Sada, kada znamo o kojem je kutu, odnosno mnogokutu riječ, nema problema izračunati broj svih dijagonala tog mnogokuta. Doslovno ubacimo u formulu. Znači, d od deveterokuta je jednako 9 puta 9 minus 3 kroz 2. I dobimo da je veliki D, odnosno broj svih dijagonala deveterokuta, je 9 puta 9 manje 3 je 6 kroz 2, znači D deveterokuta je, kratimo, 1, 3, znači 9 puta 3, dobili smo da je to 27 dijagonala jednog mnogokuta od 9 kutova ili stranica.